Za nasljednika svoga ostavljam Danila, Stankova sina, a mojega sinovca. Istome Danilu, svekoliko moje i dvižimo i nedvižimo što imam u Crnu Goru ostavljam. 50.000 forinti od računa od žita, koje su kod mojega brata Pera. Neka se spremi po mojoj smrti u Petruburšku banku. U glavu njihovu da niko ne smije taći. Da bi se koliko toliko pomoglo u nuždi kukavnome, no u isto doba biteškom narodu crnogorskom. Ko išta od ovdje upisanoga preinačio, bio mu crn obraz pred ljudima i jarosti se sud Božji nad njim izvršio. Šta sam ja ovdje? Što je moj zadatak u ovim jadnim fizičeskim okovima? Gdje će to moj duh pošto ostavi ovu kulu od blata sozdanu? Kad čovjek sudi zdravomisleći, što od ove varljive prolaznosti očekuje? Kakvu je fajdu imao truda svojega? Rašta je dolazio na svijet da bi upoznao njegove nedaće i pečali. Ostaje mu samo jedan odgovor. Ljudski život ne može imati nikakove polze za onoga ako ne razlikuje čest i sramotu. Pa bruku drži grobom svojim, a čest dikom i ukrašenijem dijela svojega. Kad bi se moga popet uz Daničinu zraku, pa onda uz zraku nekog drugog sunca i sve tako redom, iz zrake u zraku. Možda bih stiga do izvora vječnosti odakle se sve životom napaja, ali čovjek je nemirni atom kojega samo jednom nepostižni slučaj kroz tog zemaljske ničtožnosti pronese, i to za kratko. Mi smo umno zrno bačeno vještom rukom mirosijatelja u burnu brazdu vremena, a tamo ispod oblačne sfere je naš horizont i sudbina naša. To je čovjek, a mora bit čovjek. Tvarca jedna te zemlja vara, a za njega vidi nije zemlja. Ime česno zaslužili na njoj, on je ima rašta polaziti. A bez toga u što tada spada? Zborit će s jutra Crnogorci, umrije mlad vladika. Oni sude o prolaznosti, ka što sude svi ljudi
kod kojih su duhovne potrebe u suglasju s tjelesnijama. Ne znaju da je njihov gospodar imao 1000 godina. Da, u mojih 38 stalo bi 1000 drugih. Vijekovi su bili moji trenuci. A rijetko sam imao tvrdoga sna. Živio sam svakim trenutkom, svakom časticom svoga trošnoga tijela. U mislima sam prebira svijet i njegova zamršena pravila, razgovara sa zvijezdama i sluša muziku nepostižnu uvu smrtna čovjeka. A Crnogorci šapatom zbore, jadni vladika Rade, knjige ga zanijele. Ovi dobri ljudi zdravog rasuždenija ne mogahu imati ponjati o tome što mene muči. A lijepo se vidi Lovćen, svjetlošću munja obasjan, nalik prijestolu višnjega. Ovo mora biti neko znamenije, to mene doziva moj Lovćen. A reka sam ovima mojima ovdje, ako me slušaše, da me ukopaju onamo gore, gdje munje tamu svjetlost pretaču, gdje se stihije bore u svojoj neljućoj krajnosti. Ne želi mir pepelu mojemu, već oganj. Neka se 1000 gromova sruči na kosti Rada Tomova. Nek moje kosti u grob zaigraju od njihova udara. Nek se u prah razviju zemni ostaci vladike Crnogorskog, pa neka to učine munje. Ko bi ljepše? Od kako sam se razbolio, neprestano mislim na smrt. No ja se smrti nimalo ne bojim. Kako mi je tijelo počelo slabit, duša je postala jača. Pronicala je lakše črez moje kosti, kao što sunčeve zrake oblak proniču. Kad tijelo strada, duša uskipi, kada je 100 vulkana potpali. I tada postaje čistija, mudrija, i njezina težnje uzvišenoj cijelji biva nekako iskrenija. Ja sam dušu čovječesku zamišlja kao neki tajinstveni fokus koji, kako se razdvoji od tijela, sine hitrom zračicom i zapali besmrtni plam našega vječnoga života. A što ako je to varljiva nada i naše zabluždenije? U stvari, smrti bih se boja da mi tok vremena nije dosadio. Ako istok svjetlo sunce rađa, ako biće bri u luče sjajne, ako zemlja priviđenje nije, ljudska duša jeste besamrtna. Mi smo iskra u smrtnu prašinu, mi smo luča tamom obuzeta, ovoga su u grobu ključevi.
Malo je bilo radosnijih dana u mom životu. Ali ne mogu vikati na sudbu koju mi je Gospod podario. On mi dade da s ovim hrabrim narodom stanem na put prokletim Agarjanima i kao gospodar crnogorski uzvisim slavu njegovu. Bože, ima li krvavije stranice u svemirskoj istoriji od crnogorske? 400 godina oni braniše svoje ognjište trpjeći neviđene zume koje im Azijati činjahu. Ja sam bio sirak među knezovima i evropskijem. Lasno je njima bilo barbarinome nazivati. Oni nijesu upoznali divjačnu čud beksijansku koja se vijekovima obrušavala na naše pleme. Neki mi Inglez zboraše. Kako to da vašoj preosveštenosti ne smetaju turske glave nataknuta na kolje svuđokolo rezidencije? Sudeći po vašem teološkom i filozofskom obrazovanju, morali biste se toga užasavati. A vi, šta više zlatnicima obasipate te razbojnike koji vam krvave darove donose. A kako to da vi, izobraženi narodi, ne vidite glave naše braće nataknute na kolje svuđokolo Crne Gore? Moji Crnogorci, kad bi se prvi odrekli ovog barbarskog načina, iščezla bi njihova vjekovna hrabrost i mužestvo, te bi se ubrzo umjesto oltara munar poperio. Ali ne ima sile na svijetu kad je sloga među Crnogorce. Ne ima sile, niti je do sad bilo, da pokori Lomnu Goru Crnu svukoliku s mora na Moraču. Ne bi nikad, otkad ljudi pamte, Crna Gora sasvim pokorena. To bilo, a izgleda ka juče, kad sam ono hirotonisan u Spasopreobraženskoj crkvi. Prisustvovali su car i carica sa cijelom svitom, presvjetli mitropolit, pa uvaženi građani Peterburga. Čime to ja, pustinjak cetinski, zavrijedih pažnju tolike gospode? Dolazak preuzvišenog saksonskog kralja Fridriha Augusta na Cetinje jako me oveselio i gordost ju ispunio. Pokazao sam mu Crnogorce onakove kakovi i jesu, jednostavne i otkrite prema prijateljima, a surove prema onijama koji nasrću na njihove svetinje, moral i svobodu. Bože, hoće li doći dan da se Crnogorci okupe najedno? Mnogi još robuju i pogled im je uprt put lovče nas koga Zevs gromovnik ovu slavijansku Špartu brani. E, ja bojim se za sirotnu Crnu Goru. Ma ne toliko zakletoga i vazdašnjega vraga, koliko oskudice i nemaštine. Neki znadu ovu našu boljku i tada otvore žitnice domame, one najlakomije i najlakovjernije obrnu Crnogorce protiv Crne Gore. A probaće oni da ovo vrijeme poslije moje smrti iskoriste. No, ako Zeko Danilo, moj nasljednik, bude kakav mislim da je, poznaće ga cijela Evropa. Pa dobro je bilo da se ne vladiči. On nema slavu svetoga Petra, ni moj upliv u narod. Morat će za samovoljne Crnogorce da stvori zakone kako to imaju
svi prosvješteni narodi. E, samo se bojim da ne dođe do kakve vražde među ovima mojima, kao što to biva na prijestolima. I reka sam Peru da zeku Stanku ne čini česove smutnje i da mu pomože u stvaranju narodnog praviteljstva. Da mi je znat, hoće li Crnogorci kad jednom stupe u krug prosviještenog svijeta, umjet da cijene dijela svojih predaka, ili će se pod vlijanijem napretka i obrazovanija zanijet, te zaboravit na svoje ime i porijeklo, i mjesto koje tijem imenom pred narodima zaradiše. Svakoji svoje breme nosi, nove nužde rađu nove sile. Kad bi moga svojim umom da obrazim sve ono što jest i ono što nije. Ja to zovem prostorom, no cio svjetleći prostor je usamljeno ostrvo obuzeto nepreglednim tamnim masama, a iza tih mračnih kolovrata stoji velja provalija ničega. I u tu užasnu prazninu, bezdanicu, oba ova prostora najedno čine se kao točka. Tako ovaj naš materijalni, fizičeski svemir ne predstavlja drugo do zalutali atom u opširnu sferu ničesa. Moralo je to biti ovako. Ja sam trunak slučajem zanijet iz nekog višeg svijeta. Iskra sam polećela u prostor po prilici kao što vihor raznosi zrnca pijeska po svijetu. Prognan zbog nečesova grijeha svojih praotaca. Ja sam slamka vozdušnim strujama nošena koja je zaboravila što je i otkud je. A nikad mi nije bilo jasno je li prvo Bog pa sudbina. Ili je sudbina starija od stvoritelja. Ko je ovdje otac, a ko dijete? Sve mi se čini sudbina je starija, a tvorac je došao poslije. Ha, što ja znam o Bogu? Ma što iko zna o Bogu? Ja samo slutim dušom svojom da mora biti onaj kojeg želim. Duh moj hoće uzvišeno snošenije. I ja pripadam bitiju koje mi je podarilo čuvstvo da se proničem besmrtnim idejama, da ih množim u najviši stepen ščislenija i širim preko granica vozmožnosti svoga uma. Takvo bitije mora biti istinito, čak i da je sve ovo oko nas prijevara. Velim, i ta prijevara bila bi dijelo uma koji dalje vidi no mi nemirni atomi iz roda čovječeskoga.
čovjek uspavan teškijem, u kom vidi strašna snoviđenja i jedva se opredijelit može da mu biće u njima ne spada. Cijeloga života tražio sam odgovor mudraca što smo i otkud smo. Oni o istim stvarima različito sude. Pa kako im se može vjerovat? Nijesu za to krivi. Pogled smrtna čovjeka ne dopire daleko. Najumnije glave svijeta koje su dosad bile i koje će posad biti, da cijelu svoju mudrost u jednu misa sliju, u jednu zraku sostave. Jedva ako bi ta zraka mogla razabrat časticu neprozirne tajne što nas okružava. Naš je život minuta u vremenu i vječnost u ništožnosti. Neko je na ovaj svijet došao na gozbu, a neko na siromašnu trpezu. Ha, što vrijedi gozba kad je kraj za sve isti? A možda je sve stvoreno po mjeri svoje ideje. Moguće je da su od istoga Bog i ideje, pa se tvorac služi idejama, a one su nebesko rastanije ka drva zemaljsko, lakokrile posrednice između sunca i božestva. Angel prestate s nebese poslan bis, rešći Bogorodice, raduj si ja, i so besplatnim glasom oploščaje mati Azrija Gospodi, užasaše si ja isto jašče, zovi v njej takova ja. Istrgni se iskro božestvena iz naručja mračne vladalice. Podigni se na svijetla krila, raspali se plamom besmrtnosti. Tupe moje otrgni poglede od meteža ovog ničtožnoga. Uvedi ih u polja blažena, da opširnu vidim kolijevku u kojoj se vječnost odnjihala, iz koje je u krila udrila, u beskrajni prostor ulećela, gdje srađaju sunca i mirovi, gdje vjenčano biće začatijem, gdje se dusi besmrtnošću krste. Zadugo. Ljekari mi vele, mani se knjiga, ne misli ni o čemu, ne gledaj žene. A kako živ čovjek, makar i sa samrtnog odra, da ne pogledne ta krasna stvorenija? Plava luna
Vedrim zrakom mu prelesti divno teče, ispod polja zvjezdanije u proljećnu tihu beče. Siplje zrake magičeske, čuvstva tajna neka budi, te smrtnika žedni pogled u dražesti slatkoj bludi. Ja zamišljen pred šatorom na šareni ćilim sjedim i s pogledom vnimateljnim svu ljepotu ovu gledim. Čuvstva su mi satrijazna, a misli se razletile. Ljepota mi ova Božja razvijala umne sile. Dok evo ti divne vile lakim krokom gdje mi leti, zavite mi svi besmrtni na trenutak ovaj sveti. Prelesnicu kako vidim, zagrlim je ka Bog veli, uvedem je pod šatorom k ispunjenju svetoj želji. Pod zrakama krasne lune, pri sječici zapaljenoj, plamena se spoji duša ka dušici raskaljenoj. Cjeliteljni balsam sveti, najmirisni aromati što je nebo zemlji dalo, ne usne joj stah sisati. Savršenstvo tvorenija, tajnstvene sile Božje, ništa ljepše niti je kada niti od nje stvorit može. Maleno joj usta slatka, a angelski obračići od tisuće što čuvstvujem, jednu ne znam sada reći. Snježana joj prsa krugla, a strecaju svetim plamom dvije slonove jabučice, na njih dube slatkom mamom, crna kosa na valove, niz rajske se igra grudi, odi voto, čudo. Smrtni, ere sada ne poludi, igram joj se s jabukama, dva svijeta srećna važe, s voshištenju besmrtnome lišenika sreće draže. Ne miču se usta s ustah, cijeli vjedan noći cijele, još se sitane na ljubih vladalice bile bijele. Svezala se dva pogleda magičeskom slatkom silom, kao sunce svojim likom kada leti nad pučinom. Luna bježi s horizonta i ustupa Febu vladu, tad iz vida ja izgubim divotnicu moju mladu. E, da nijesam bio vladika, i ko to može da ne razmišlja ni o čemu, kada se misa po volji pušta i ustavlja? A kakvi su mi to doktori? A kako sam se ja iz ovoga pustoga kraja, kojega ni Bog ne vidi, upušta razmišljat o stvarima o kojima niko zadnju riječ ne reče. No, činio sam to po pravilu jedne snage u meni koja me nagonila da tvorim poeziju. Vidio sam da se poezija razlikuje od svakovog čovjekovog djejstvija. Besmrtna poezija. Drugi tumače i prikazuju svijet, a samo pjesnik tvori. On gradi stihove o idejama visokoletećim, kao što iz uma tvorca polijeću lučezračni mirovi.
Stoga je pjesnik najbliži božestvu. On je lik svevišnjeg u ogledalu svijeta. A njegova je duša podobna kapljicama prebistre rose, koju sunčeva zraka prvim pogledom u visine podiže. A u mislima sam se otiskiva na daleka putovanja, kao hrabri moreplovac okeanom, bez sprava i bez kormila. Tražio sam onu smjelu zraku koja bješe načalo svemu, koja okupa biće u nebesku svjetlost, a svemir ovjenča zakonima višnjega. I držim, neđe postoji ključ ove najviše tajne. Cijeli ovi besporeci po poretku nekome šljeduju. Evo slabe i malene iskre među sunca plamteće svjetove. Kad je ono Vuk Karadžić dolazio na Cetinje, reče mi: dopada mi se tvoje namjerenije da u narod škole uvedeš i prosvješteniji uneseš, da ako bi vas prestali u Europi barbarima i drugim grdilima nazivat, evo, u Brockhausu u rječniku piše da su Crnogorci razbojnički, mada slobodoljubiv narod. Reka sam mu: dobri moj Vuče, i za njih bi još gore pisalo da su kad Crnogorci pred vratah Tartara, te da zlo moraju zlim i još gorim vraćat. Da nije toga bilo, ova šačica Slavjana davno bi utonula u vražiju torbu kao ostali balkanski narodi. Koliko mi je samo muka zadala ona afera s Begovima Ercegovačkim i Ali Pašom Rizvanbegovićem. Čak je i moj počitajem i prijatelj Gagić prigovorio pobi vladika na prijevaru tolike Begove. A niko nije mislio o tome koliko su takvih prijevara Turci nama učinjali. Rizvanbegović je 3 moja čovjeka sebi domamio i na kolac smetnuo. Udrimo dok je od nas traga dušmanina slobode junačke. Ko pogine, poginuće slavno. Ko ostane, ostati će slavno. A Bogu je žertva najmilija potok krvi kad provre tirijanske. Thank you.
jutra će se ovdje okupiti Crnogorci. Napregnuće glas ovi pošteni ljudi da svoj bol pretoče u riječi. Brda će odjekivati: lele mene gospodare. Doći će i moj stari otac Tomo da se pošljednji put oprosti od sina i gospodara. E, siromah Tomo, koliko me puta pratio, ama nikad ovako. O majko moja, kad čuješ crni glas, budi Špartanka, mi smo od roda Leonidina. I držim, kad ne bi bilo svijeta, ni tvorca njegova, ni sila koje u njemu djeluju, ni čula koja opažaju te sile, bilo bi to pobliže umu, za bitje, za ovo što jeste, trebao je grdni napor. Za nebitje nikakav. A čemu onda bitje, kad je sve moglo proći bez ičesa? I to bi bilo lakše, a možda i pravednije. Ali, ko to stvori plan bitnosti, u čiju tajinu pronić ne možemo? Čovjek se ne može smirit sve dok počisto ne dozna razlog svoga padenija. Možda je smrt put do najviše tajne, ali to niko nije posvjedočio. Svake pogledaj čovjeka, kako hoćeš sudi o čovjeku, tajna čojku čovjek je najviša, tvar je tvorca, čovjek izabrana. Ova borba i ova vražda među ljudima, životinjama i stihijama ne može vječno trajat, a da se zakon ne naruši. Jednom, kad nesloga prekomjerno obuzme sve tvari, tad će tvorac vidjet da je djelo izašlo iz kruga vozmožnosti njegova slova i da je došao čas da natrag pozove svijet i javljenja njegova. Vrijeme će se tada povući.
svjetlošće će se utulit. Kretanje i prostor potonuće u vječni mir, a nebesa će obrnut svojoj pogibiji. Nestaće sve što se miče i što živi. Bražda i nesloga među elementima bit će nadvladane i tada će sve biti jedno u jednome, okrunjeno svetim savršenstvom. A tvorac će blagi odihnut, odložit će svoj skipter blistatelni, više mu neće biti potreban, bit će velja noć, noć i tišina. A kad se mirosijatelj ponovo zaželi poezije, pokrenut će sva nebeska kola ispočetka. Možda će sljedeći put biti bolje i za svetog mirodavca ovaj metež nesrećni bio je nekakova pouka. Hvala ti, Gospodi, jer si me na brijegu jednoga tvojega divnoga svijeta udostojio izvesti. I zrakah jednoga tvojega divnoga sunca blagu izvolio napojiti. Hvala ti, Gospodi, što si me na zemlji nad milionima i dušom i tijelom ukrasio. Ja na tvoj poziv smireno idem, ili po tvojim lonom da vječni san boravim, ili u horove besmrtne da te vječno slavim. Čovjek je smrtan i mora umrijeti. Ja s nadeždom stupam k tvojemu svetilištu božestvenome.